Predsjednik Joe Biden nastavio je kampanju u Michiganu. Odmah je odgovorio na pitanje koje je svima u mislima. Ljudi pitaju šta će Joe učiniti. Hoće li ostati u utrci ili izaći? Nastavljam i pobjedit ćemo. Kada je pobjedio 2020. Biden je nizao pobjede u Pensilvaniji i državama na Srednjem Zapadu. Ali s rastućom grupom demokrata koji ga pozivaju da prekine svoju kampanju, Biden se bori protiv vlastite stranke, kao i protiv demonstranata protiv rata u Gazi koji su dočekali njegove pristalice u Detroitu. Dok god on i njegova administracija nastavljaju slati pomoć, bombe i oružje Izraelu, nastavit ćemo protestovati protiv njega kao predsjednika, jer ne možete nastaviti podržavati desničarsku vladu kad se to kosi s našim vrijednostima u Americi. Biden je pokušao direktno riješiti tu zabrinutost. Ovaj rat mora završiti. No Biden sa daleko više energije nego što ju je imao u debati protiv Donalda Trumpa bio je dobro prihvaćen od publike u izrazito demokratskom Detroitu. Michigan je mikrokosmos nacije, duboko podijeljena neodlučna država koja je s republikanca Donalda Trumpa 2016. prešla na demokratu Bidena 2020. Dok neki glasači dovode u pitanje predsjednikovu izdržljivost, on misli da ima ispričati moćnu priču. Želite li se vratiti u haos Donalda Trumpa kao predsjednika, kada su Sjedinjene Američke Države izgubile 3 miliona radnih mjesta? Usput, on je jedini predsjednik nakon Herberta Hoovera koji je izgubio više poslova nego što ih je dobio. Ako dobije još te 4 godine, a to je veliko ako, to bi moglo biti zato što je put do Bijele kuće išao preko Michigana.